Pozdrav, dragi drugaši! Dobrodošli na nastavu hrvatskog jezika. Nadam se da ste pripremili bilježnicu i pribor za pisanje i da ste spremni. Zanima li vas što ćemo danas učiti? Danas ćemo ponoviti što znamo o književnim vrstama i upoznati basnu. Pa krenimo. Za početak ponovimo koje smo književne vrste do sada susreli u prvom i drugom razredu. Igrajmo se igre pogađanja. Postavit ću vam pitalicu, a vaš je zadatak prepoznati o kome se radi. Prva pitalica je već pred vama. Krenimo. Sastavljena sam od stihova koji mogu biti povezani u strofe ili kitice. Lakše ćeš me zapamtiti ako imam rime. Tko sam ja? Sigurno ste brzo odgonetnuli. Rješenje je pjesma. Bravo! Djeco, što vam je u pogađalici otkrilo da je rješenje pjesma? Možda su nekoga na to podsjetile riječi stihovi, strofa ili kitica, a možda ste lakše odgonetnuli kad sam spomenula rime. Sve su to obilježja po kojima ćemo prepoznati pjesmu. Napisana je u stihovima, stihovi su povezani u strofe, među strofama često ima razmak, pa nam je tako lakše prepoznati pjesmu i po izgledu. Pjesma često ima rime, to su riječi koje se glasovno podudaraju na kraju stihova. Za primjer vam nudim pjesmu koju je napisala Lidvina Luketa. Pjesma se zove Šuma zimi. Poslušajte. Šuma zimi, Lidvina Luketa. Vjeverica orah krcka, djetlić kljunom koru kvrcka. Zečić mrkvu slatku glođe, kraj njih mirno srna prođe. Lane traži gdje je trava, jazavac već davno spava. Sovulja ga danju žmiri, a iz rupe hrčak viri. Lija se u selo šulja, na grani se vrana ljulja. Medo spava zimski san, ne zna je li noć ili dan. Nadam se da vam se pjesma svidjela, a mi krenimo na sljedeću pogađalicu. Moj tekst je podijeljen na uloge. Napisan sam tako da me izvode glumci na pozornici ili lutke u kazalištu. Tko sam ja? Ja sam igrokaz. Bravo! Djeco, što vam je u pogađalici otkrilo da je rješenje igrokaz? Možda su nekoga na to podsjetile riječi uloge, glumci, lutke, kazalište. Sve su to riječi po kojima ćemo prepoznati igrokaz. Igrokaz ste već susreli u svojim knjigama iz hrvatskog jezika, a ja vam za primjer nudim ulomak iz igrokaza kojeg je napisala Jadranka Čunčić-Bandov, a zove se Maskenbalske šale. Poslušajte. Maska lava. Maskenbal se približava, maskirajte se u lava. Strašnog lava, guste grive, nek vam se svi redom dive. Maska klauna. Kakvog lava, to je šala. Ja sam zvijezda Maskenbala. Klaun jedan smiješna lica, prepun šale, pjesme, vica. Maska Snjegovića. Sve vam je to prazna priča. Najbolja je maska, maska Snjegovića. Snjegovića boje bijele. Svi ga vole, svi mu se vesele. Maska sove. Ne slušajte priču ovu. Maskirajte se u sovu. Mene krase divne oči, koje vide i po noći. U mene je mudra glava, ja sam za vas maska prava. Maska zeca. Ma što će vam maske ove, Snjegovići, klaun, sove? Maskirajte se u zeca, masku zeca vole djeca. Možda su neki od vas već glumili baš u ovom igrokazu. Što vam je najzabavnije kada u školi učite novi igrokaz? Ja vam, djeco, jako volim izrađivati lutkice, a najzabavnija mi je gluma. No, krenimo mi i na sljedeću pogađalicu.
Često opisujem samo jedan događaj. U njemu sudjeluju likovi koji svojim ponašanjem otkrivaju neke svoje osobine. Ponekad ne otkrivam gdje se i kada sve o čemu pričam događa, ali često točno možete znati koje je mjesto i vrijeme radnje. Kada mene pročitate i malo promislite, shvatit ćete da vas uvijek nečemu novom naučim. Tko sam ja? Ja sam priča. Bravo, djeco! Pročitat ću vam jednu priču u kojoj ćete vidjeti i događaj i likove o kojima je priča govorila u svom opisu. Priča se zove Krivac, a napisao ju je Zlatko Krilić. Za vrijeme odmora najčešće sam bio sa Stipom i Lukom. I jučer sam bio s njima. Svi su već otišli iz učionice, a mi smo se zadržali jer su Luka i Stipe uzeli moju torbu i nabacivali se njome. Nisam je mogao uhvatiti, pa sam uzeo Lukinu torbu i bacio je Stipi. Luka je potom uzeo Stipinu torbu, bacio je meni. Nabacivali smo se tako svim trima torbama i pritom se valjali od smijeha. Kad mi je moja torba došla u ruke, bacio sam i nju. Igra se tako nastavljala u nedogled. Možda nikada ne bi završila da se nismo sva trojica uhvatila i počela natezati oko Stipine torbe. U tom naguravanju i hrvanju torba je izletjela iz naših ruku i udarila o vitrinu u kutu učionice. Udarac je bio snažan. Vitrina se dobro protresla, a globus koji je bio na njoj počeo se ljuljati. Tres! Globus je pao i razbio se. Pograbili smo torbe i izjurili iz učionice. Uspjeli smo neprimjetno šmugnuti iz škole. Dobro je, reče Luka, nitko nas nije vidio. O ovome nikome ni riječi. Stipe je prijeteći podigao prst. Ni riječi, rekoh. Jutros je učiteljica tražila krivca. Zahtijevala je da se sam javi. Nadam se da vam se svidjela ova priča koja opisuje jedan događaj iz svakodnevnog školskog života. Krenimo mi na sljedeću pogađalicu. Ja sam jako neobična priča. Moji su likovi princeze, kraljevići, vile i vilenjaci, vještice i čarobnjaci, patuljci, divovi, ogri i trolovi. U sebi krijem mnoge začarane predmete. Čitajući mene, uvijek se veseliš sretnom završetku, jer ti ja otkrivam kako dobro pobjeđuje zlo. Tko sam ja? Ja sam bajka, bravo djeco. Vi o bajkama svi već jako puno znate. Ja vam danas neću čitati bajku. Danas želim vidjeti koje su vama bajke poznate. Izdvojila sam samo neke. Pročitajmo zajedno naslove ovih bajki. Pepeljuga, Ivica i Marica, Crvenkapica, Mačak u čizmama, Trnoružica. Zadatak je pogledati sličice u dnu ekrana i svakoj bajci pridružiti sličicu koja joj pripada. Na primjer, prva bajka je Pepeljuga. Sjetimo se da je to priča o djevojci koja je izgubila staklenu cipelicu. Ovom naslovu pridružit ću cipelicu. Nastavimo dalje. Sljedeći naslov bajke je Ivica i Marica. Koju biste sličicu pridružili ovoj bajci? Ja bih pridružila ovu kućicu. Zašto? Zato što su Ivica i Marica bili u šumi, u kući vještice, a njezina kuća bila je od slatkiša. Pročitajmo sljedeći naslov. Crvenkapica. Koju biste sličicu pridružili? Tako je, sličicu djevojčice koja ima crveni ogrtač s crvenom kapicom i u ruci nosi košaru. Naslov sljedeće bajke je Mačak u čizmama. Pa to je vrlo jednostavno. Pridružit ćemo sličicu čizama.
Posljednji naslov je Trnoružica. Ovom naslovu pridružit ćemo sličicu dvorca, jer bajka Trnoružica govori o uspavanoj ljepotici koja je u dvorcu spavala 100 godina. Vidim da vam ovo nije bilo teško. Nastavljamo dalje s jednom novom pričom. Priča se zove Koza i pastir. Književnik koji je napisao priču zove se Ezop. Priču ću vam pročitati, a vi pratite tekst. Zadatak je pažljivo slušati priču i upamtiti što se dogodilo kozi. Koza i pastir. Kozu koja se udaljila od stada pokušao pastir vratiti među ostale. Budući da vikom i zviždanjem nije ništa postigao, baci kamen i odbije joj rog. Zatim počne moliti da to ne kaže gospodaru. Ona odvrati. Baš si najluđi od pastira, jer će rog vikati ako ja prešutim. Tako su silno ludi i oni koji hoće skriti ono što je očito. Nadam se da vam se priča svidjela. Možda ste ovu ili sličnu priču već ranije čuli. Jeste li upamtili što se dogodilo kozi? Kozi je pastir odbio rog. Djeco, što znači ta riječ odbiti? To znači da joj je otkinuo rog. Provjerimo koliko smo razumjeli priču. Pročitajmo pitanja i odgovorimo na njih. Tko se udaljio od stada? Od stada se udaljila koza. Kako je pastir pokušao vratiti kozu? Pastir je kozu pokušao vratiti vikom i zviždanjem. Što je učinio nakon vike i zviždanja? Nakon vike i zviždanja, pastir je bacio kamen prema kozi. Što se dogodilo kozi? Kozi je kamen kojeg je bacio pastir pokidao rog. Pronađi rečenicu koja govori što je pastir molio kozu i pročitaj je. Ta rečenica glasi: zatim počne moliti da to ne kaže gospodaru. Kako je koza poučila pastira da će se laž brzo otkriti? Koza je poučila pastira riječima: baš si najluđi od pastira, jer će rog vikati ako ja prešutim. Razmislimo sada o likovima. Koje likove smo susreli u ovoj priči? Susreli smo kozu i pastira. Po čemu se razlikuju ova dva lika? Pastir je čovjek, a koza je životinja. Imaju li ova dva lika nešto zajedničko? Imaju. Oba lika imaju neke ljudske osobine. Pored toga, koza u priči govori, a u stvarnom životu to ne može. Pogledajmo koje su osobine pastira u ovoj priči. Pastir je bio uplašen, dosjetljiv, grub i nepromišljen. Djeco, kada je pastir bio uplašen? Pastir je bio uplašen u trenutku kada je shvatio da će gospodar vidjeti što je učinio kozi. Kada je pastir bio grub? Pastir je bio grub u trenutku kada je uzeo kamen i bacio ga prema kozi. Je li taj njegov postupak dobro bio promišljen? Ne, bio je nepromišljen. Nije razmišljao o posljedicama. Koje osobine ima koza? Koza je bila neposlušna, svojeglava, umišljena, ali i mudra. Kada je koza bila neposlušna? Bila je neposlušna na početku priče, kada se udaljila od stada. A kada je bila mudra? Na kraju priče, kada je pastiru rekla da se istina neće moći sakriti. Čije osobine u priči ima koza? Koza ima osobine čovjeka. Ovo je priča u kojoj životinje imaju ljudske osobine.
Razmislimo o događajima u priči. Izdvojila sam one bitne. Zadatak je poredati ih točno onim redoslijedom kojim su se događali u priči. Koza je mudro odgovorila pastiru. Pastir je kozi odbio rog. Koza se udaljila od stada. Pastir moli kozu da se vrati. Redoslijed ovih događaja je pomiješan. Koji prvi događaj trebamo istaknuti? Prvi je događaj da se koza udaljila od stada. Nakon toga, pastir moli kozu da se vrati. Sljedeći događaj je pastir je kozi odbio rog. Priča završava tako što je koza mudro odgovorila pastiru. Što je koza poučila pastira na kraju priče? Poučila ga je da ako ona i bude šutjela o ovom događaju, istinu neće moći sakriti jer će se to što se dogodilo vidjeti na njezinom potrganom rogu. Ova priča ima pouku. Pouka je, ako laže koza, ne laže rog. Ili, to možemo reći na drugčiji način. Istina se uvijek na kraju dozna. Djeco, priča Koza i pastir je posebna vrsta priče u kojoj koza ima osobine čovjeka i na kraju priča završava poukom. Naučimo. Kratka priča u kojoj su likovi pretežno životinje zove se basna. Životinje u basnama imaju ljudske osobine. Svaka basna završava poukom. Osim koze, u basnama često susrećemo i druge životinje. Sigurno ste čuli basnu o lisici i rodi, ili o zecu i kornjači, ili neku basnu u kojoj se pojavljuju pas i gavran, vuk i orao, ili neka druga životinja. Sve ove životinje u basnama imaju ljudske osobine. Lisica je, na primjer, uvijek mudra, lukava, gavran je pohlepan, vuk je proždrljiv, baš kao ponekad i neki ljudi. Ponovimo što smo danas naučili. Danas smo ponovili što znamo o književnim vrstama. Znamo što je pjesma, igrokaz, priča, bajka, a naučili smo i što je basna. Čitali smo basnu Koza i pastir, koju je napisao Ezop. Naučili smo da je basna kratka priča. U njoj su likovi pretežno životinje. One imaju ljudske osobine. Svaka basna završava poukom. U svoje bilježnice prepišite naslov i sve ovo što smo danas naučili i ovdje zapisali. Nadam se da su vam basne zanimljive. Ukoliko želite, u školskoj knjižnici potražite još neke basne i pročitajte ih. Sigurno će vam se svidjeti. A onda, kao pravi mali književnici, odaberite 2 životinje i napišite svoju basnu. Djeco, vrijedno ste radili i zaslužili ste odmor. Pozdravljam vas do neke nove video lekcije.